rijetko se gdje drugdje brojne skladinije, dakle od Jadranskog i Egejskog mora do Baltičkog mora, tako brzo pretvaraju u srednjovjekovne države, ali sa silnim usponima i padovima. Kao što se to dogodilo najprije u bugarskom, pa hrvatskom, pa srpskom, pa bosanskom slučaju, u srednje vijeke. Posljedica je to ranog kontakta s baštinom kasne antike. Znači, civilizacijski transferi su bili vrlo ubrzani, ali i sukoba s drugim njezinim baštinicama, koji su bili baštinicima, koji su bili uspješniji u aproprijaciji njezinih vrijednosti, ali i stvaranju vlastitih kompetitivnijih u svome vremenu. Bizant, Franačka, Venecija, Ugarska itd. Međutim, silna etnokulturna i napose civilizacijska preslojavanja, uvijek s distinktivnim konfesionalnim identifikacijama, već u kasnom srednjem vijeku nisu bila uvijek povijesno održiva. To i jest razlog da rani kapitalizam, onaj 15. stoljeća, naročito nakon pomjeranja epicentara europskog razvoja na Atlantski ocean s globalno otvorenim horizontima, na europskom jugoistoku već u to doba, čak i kada se ima na umu fenomene poput Zlatnog vijeka Dubrovnika, nije imao velikih šansi.